Pa mi nismo dovoljno ulagali u ležišta plina, ali zapravo razlog je upravo ovaj, jer Hrvatska je izgubila kontrolu nad tom naftnom kompanijom i tu je ponovno njihova odgovornost. A što se tiče rasta cijena plina energenata, negdje početkom siječnja, naš kolega Troskot je iznio izračune o velikom porastu cijena plina. Tada je ministar Ćorić govorio da lupeta i da je dežurni mosto katastrofičan. Na kraju je ispalo točno onako kako je Troskot govorio. Tako da, evo, očito vlada je zatvarala oči, nije željela ništa poduzeti po ovom pitanju. I što imamo, kakve mjere imamo? Imamo zamrzavanje cijene goriva. Očito je da treba ići u porezno rasterećenje, smanjenje trošarina, smanjenje PDV-a, ali ja mislim da kako oni dugo najavljuju te mjere, da će biti prekasno i da će zapravo, da su građani zapravo već sada pod udarom, dakle, ne samo rasta cijena energenata, nego onoga svega što iz toga proizlazi, ukupno rasta cijena.